Uvaženi predsjedavajući, ne mogu se ne osvrnuti na sadašnje stanje u zemlji bez da se osvrnem na svojedobnog premijera i predsjednika HDZ-a dr. Ivu Sanadera. Tim više što sam osobno bio i član HDZ-a. I to upravo u vrijeme kada je Sanader bio predsjednik, doduše tad je HDZ bio u opoziciji. Što se dogodilo? 6 mjeseci nakon ulaska u HDZ ja sam došao u Gundulićevu, tad je već HDZ došao na vlast i rekao ja bi se ispisao iz stranke. Pita me gospođa zašto? Ja kažem pa zato jer sve ono što sam ja vjerovao da će HDZ napraviti, ona jamstvena kartica HDZ-a Sanaderova i pod utjecajem medija, ja sam stvarno vjerovao da će on to napraviti, ja sam shvatio da je to laž i htio bi se ispisati i tu je moja, slikovito rečeno, karijera u HDZ-u završila. Međutim, u tom trenutku ja sam se možda činio kao luđak, a Sanader kao pametan čovjek. Međutim, kotač povijesti se okrenuo u takvom smjeru da je malo prije spomenuti u zatvoru, a ja danas u Hrvatskom saboru. I upravo zato sam vam htio pročitati jedan dio iz Psalama 118. koji kaže ovako: opkoliše me, stegnuše me, kaže u ime Gospodnje ja ih uništavam, opkoliše me kao pčele, kaže gurahu da me sruše, ali mi Gospod pomože. Moja snaga i moja pjesma je Gospod, on mi je spasitelj. A zašto vam to govorim? Zato jer ja kad bi se našao u problemima uvijek bi se okrenuo stvoritelju, svevišnjem. A Ivo Sanader umjesto da se okrene pravom i živom Bogu, on se okrenuo svojim suradnicima u HDZ-u, vjerovao je da ga ti ljudi vole i da su mu ti ljudi prijatelji. Međutim, ono što me najviše danas boli je sljedeće. Oni se smiju tome što je njihov bivši predsjednik dojučerašnji u zatvoru i ne samo da se smiju, nego kažu da Ivo Sanader je kriminalac, a mi smo svi pošteni. To je priča koju danas ima HDZ. Znači, oni govore HDZ je ugledna stranka, HDZ je stranka u biti poštenih, ali Ivo Sanader, ti si kriminalac. Ja se pitam kako Ivo Sanader, kako on može mirno gledati da oni ljudi s kojima je po mome sudu skupa krao, sada zauzimaju najveće pozicije vlasti i u državi i u stranci, dok u isto vrijeme on čami u zatvoru. Gospodine Sanader, ja vas pozivam da prestanete šutjeti, da progovorite konačno o tim crnim fondovima i da ne dozvolite da vas vaši stranački, da li ih mogu nazvati prijatelji, možda bolje neprijatelji, da vas gurnu, slikovito rečeno, niz stepenica. Smatram da je vama učinjena dvostruka nepravda. S jedne strane vam je učinjena na način da ste vi osuđeni i u zatvoru, a oni koji su se skupa s vama obogatili kroz članstvo u vašoj stranci, oni su i dalje na slobodi i uživaju u svom tom bogatstvu. Pa gospodine Sanader, do kada ćete ih štititi i pokrivati? Do kada ćete šutjeti o svim mračnim dijelima HDZ-a? Gospodine Sanader, ja vjerujem da je vama, ako vam već nije stalo do istine, stalo barem do pravde. Pa dajte onda, recite istinu i budite vi pokajnik. Vi budite ti koji će svjedočiti protiv drugih članova HDZ-a, a ne da oni svjedoče protiv vas. Kada je bila ova Vlada inaugurirana Plenkovićeva, ja sam rekao tada povijesne riječi, ja sam rekao nije Ivo Sanader jedini koji je krao u HDZ-u. Ali ono što se sada stvara slika je da je on jedini krao. I
I čak kažu za gospodina Kalmetu da nema presude. Dobro, nema presude, ali optužnica je vrlo ozbiljna. Terete ga za teške stvari. Poštovani kolega Pernar, evo punih 5 minuta sam vas pustio da govorite, iako ne govorite o temi točke dnevnog reda. Ja vas upozoravam da se vratite na temu koja je predmet rasprave i da ne govorimo o nekim drugim stvarima. Izvolite. Uvaženi predsjedavajući, htio sam reći da je ovaj svijet prolazan, naši životi su prolazni i naš zastupnički mandat je prolazan i sve ovo u biti prolazno. A u toj utrci za prolaznim stvarima izostavili smo vječne, odnosno ono što je najbitnije. I htio bih reći samo da prijatelji Ive Sanadera nisu njegovi pravi prijatelji. Temeljem članka 239 izričem vam opomenu jer se ne držite teme. Ja vas lijepo molim da se vratite na temu koja je predmet ove rasprave. Izvolite. Htio bih reći da ova Vlada vodi zemlju u propasti, to svi znate vi. To vidite po demografskim pokazateljima da u zadnjih 150 godina nije bilo ovako malo rođene djece. To vidite i po tome da je industrijska proizvodnja u padu. To vidite po tome što ste već ugasili rafineriju, a sad gasite i brodogradilišta. To vidite po tome što ljudi se iseljavaju svakodnevno iz zemlje. To vidite i po tome što pravosuđe i dalje HDZ štiti i pokriva i zapravo država danas koristi pravosudni sustav, odnosno ja bih rekao ovako, da po mojem sudu HDZ danas koristi pravosudni sustav za obračun sa unutarstranačkom opozicijom. I iz tog razloga je Sanader gurnut niz stepenice, a gospodin Kalmeta uzdignut. I u stranačkoj hijerarhiji, a bit će kasnije i u državnoj. I želim reći da takvo vođenje institucija kakvim HDZ sada vodi, gdje pokušava krivnju za sve nedaće svaliti na jednog čovjeka, tog nesretnika, a zahvaljujući tom istom čovjeku su oni svi, mnogi tu gdje jesu, mnogi su bili ministri njegovi, to smatram licemjernim. Poštovani kolega Pernar, ponovno se ne držite teme, temeljem članka 240 stavak 2 oduzimam vam riječ do kraja ove rasprave. Izvolite sjesti. Gospodine Brkić, ja se neću sjesti, nastavit ću govoriti i nećete me ušutkavati. Temeljem članka 241 ja bih vas lijepo molio, izričem vam opomenu sa udaljenjem sa sjednice do kraja ove rasprave. Gospodine Brkić, ja ne prihvaćam vašu pedagošku mjeru. Zato jer smatram da imam svojih 10 minuta pravo govoriti. Hvala lijepo. I ne namjeravam odustati od toga, zato sam izabran u Sabor. Određujem stanku do 0:30 sati. Dobro.